Kada se na ulazu uz zvuke fanfara na otvaranju osmih mediteranskih igara pojavio predsjednik Republike drug Tito. Sada, na ovom istom stadionu, ukočena lica i ovlažene oči, ali i pjesma. ...1980. umiren nedodirljivi gazda komunističke Jugoslavije, Josip Broz Tito. Krajem 80. Jugoslavija se raspada. U Hrvatskoj se formiraju nove stranke i počinje utrka tko će postati novi gazda. Buduća vodeća Hrvatska stranka, Hrvatska demokratska zajednica, još je u povojima. A oko Knina se već mogu vidjeti kokarde i uramljene fotografije srpskog predsjednika Slobodana Miloševića. Nije slutilo na dobro. Traži se prostor za osnivanje HDZ-a. Nije bilo u Islandu, nego u Panorami. U Panorami. Panorami, da. Panorami. Da, mi smo pripremili da to bude u Panorami, međutim, služba sigurnosti je to zabranila. Tako da smo sve poduzeli korake da ukoliko dođe do zabrane, da osiguramo pričuvnu lokaciju. Gospodin Kutle i Čino Grubešić su dobili zadatak da nađu prostor. I oni su pronašli prostor na Jadunu. I onda je Tuđmana grupa oko njega tajno otišla, mislim, u barake borca nogometnog kluba. Aha. I njih nekoliko desetaka osnovalo je Hrvatsku demokratsku zajednicu i tajno je zabrala Tuđmana za predsjednika. Na taj način se lišili i riješili se svih onih od braće Veselice, od Čička, od svih drugih sa kojima se nikad Hrvatska demokratska zajednica ne bi osnovala. Sjećam se Tuđmanove prve rečenice kad smo ušli u dvoranu. On je zatvorio vrata i rekao: gospodo, da li se slažete da možemo smatrati da je skupština, osnivačka skupština održana ako nas prije kraja same skupštine ne pohapse? Tada smo odmah izglasali te dokumente. Kad smo izglasali, kad je sad u redu, sad idemo iz početka. I onda smo ponovo usvajali. Znači, Hrvatska demokratska zajednica prvo bila udruga, a onda te kasnije stranka. Te kasnije stranka. Mi smo radili ilegalno. Znači, da, ako sam dobro zvati, niti Franjo Tuđman nije osnivač HDZ-a. Nažalost, nije, iako je sve on osmislio, napravio, ali nije smio biti, jer bi taj dokument bio pravno nevaljan iz jednostavnog razloga što je imao 5 godina zabranu bilo kakvog političkog djelovanja, nastupa, nakon što je izašao iz zatvora. Osnovana je živahna udruga koja između ostalog ima Odbor za samoupravnu kontrolu, Odbor za društvenu samozaštitu i Odbor za općenarodnu obranu. U Odboru za samoupravnu kontrolu našla se i velika poduzetnička nada. Jedan od utemeljitelja HDZ-a, Miroslav Kutle. Oni su u to vrijeme baš bili u traženju tog svog poslovnog prostora negdje gdje bi oni bili. Ja sam imala veliki stan, bila sam u Krašovoj ulici, tadašnjoj Krašovoj, i onda su se valjda Miro Čiro sjetili da eto, kod mene bi moglo to biti dok se nešto ne nađe, i oni su došli. Jeste onda vi upoznali Kutlu sa Tuđmanom? Jesu. U tom vremenu daleko najviše je polagao nade u Miroslava Kutlu. Stvarno? Stvarno je to tako. Jer na svim sastancima inicijalnog odbora, kad bi god njemu zapelo pravno pitanje, sam je pogledao Miro je to kroz nokta odgovorio i vrlo pametno i
ono što je ne samo pasalo tuđe, nego koje je, kako sve je stvari. Pa Miroslav Kutle je jedan od utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice. Miroslav Kutle je u prvim danima, početcima stvaranja Hrvatske države, znači, i financirao, puno je pomagao Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Sve troškove organizacije kod tadašnjeg HDZ-a i oko inicijalnog odbora dnevnica, odanja, trošnje, reprezentacije, sve to snosio Miroslav Kutle. Pod okriljem noći, HDZ štampa bilten za svoje članove. Prvo su se bilteni saftali kod Čire Grubišića. Kod Čire Grubišića u mesnici. Jesu dobili miris po kobasicama? Nije članstvo bilo razočarano? Ovoga. Nije. U njegovo je bilo svega osim mesa. Jel, kak to? Pa šta ima onda u mesnici ako nije bilo mesa? A imao je dva šnicera i 17 muha. 99% toga materijala prošlo kroz tu mesnicu. Tamo je bilo skladišta, nitko se nije nadao, da služba nisu imale pojma. Mesnica Buffalo se zvala, prema tome onaj... Šta, otkud ima to, pa snak kada se to događa, ovako nešto. Mesnici su se držali prvi puteni. Je. U to vrijeme, pa niko se od nas nije bavio ničim, nego se bavio kako ćemo napraviti tijelo koje će sačuvati hrvatski korpus. Znači, hrvatska stvar je bila važnija od hrvatske kobasice. A pa normalno, da nismo tako razmišljali, nikad ne bi napravili ovo što smo napravili. Bravo, braćo, došao je pravi čas, za HDZ bit ćemo svi. Da Hrvati uvijek budu slobodni u svojoj domovini. HDZ se sprema za izbore. Hrvatska demokratska zajednica se je i u Hrvatskoj i u svijetu kao plamen prerijom širila. Kao vatra na vjetru, to je bio jedan požar. 22.4.1990. prvi su višestranački slobodni izbori na kojima premoćno pobjeđuje HDZ. Jugoslavija se polako raspada. Konstituira se Hrvatski sabor i počinje se razmišljati o privatizaciji. Sudionici koalicije narodnog sporazuma, Mladen Vedeš i Nikica Valentić, upitnici su tadašnjih izbora. Kao tehnomenadžerske lavove, Franjo Tuđman poziva ih u HDZ, a oni uskoro dobivaju stočne pozicije pri vlasti. ...1990. je šizofrena godina. Hrvatska ima višestranački parlament, ali još uvijek dio Federacije Jugoslavije. Vlada jugoslavenskog premijera Ante Markovića 1989. donosi novi zakon o poduzećima, koji omogućava privatizaciju društvenih poduzeća i slobodu poduzetništva. Miroslav Kutle među prvima registrira privatnu tvrtku, ugostiteljsko-turističko poduzeće UTP Globus. Prva objavljena reportaža o obitelji Kutle izašla je 1989. u tjedniku Arena. Tu Miroslav Kutle govori kako pored restorana planira otvoriti engleski pub, njemačku pivnicu, švicarsku kuću s alpskim specijalitetima, kineski, grčki i talijanski restoran, malu kopiju parka Zrinjevac i uličice s plinskim laternama. Nije otvorio ništa od navedenog. Imao je 35 zaposlenih radnika, a par godina kasnije, u intervjuima, se ta brojka zaokružila na 200. Kako baš na njega naiđete? Pa je. Miroslav Kute je bio mali direktor male firmice, nekakve. U Velesajmu nešto. Globus. Da. Međutim, iz kojih razloga njega je najviše istaknuo Gojko Šušak. I drugi Hercegovci. Ivić Pašalić, apsolutno. Miro Kutle je u stvari pravnik i on je radio u Mirovinskom. Ali kako je ono vrijeme, negdje 80-ih godina, bilo interesantno imati još neki biznis, jer se to moglo kod nas imati, onda je on otvorio prvo jedan kafić u Novom Zagrebu koji se zvao Moby Dick.
I onda je on došao na Velesajam najprije da iskuša taj velesajamski način poslovanja u ugostiteljstvu i tamo je imao roštilj. I onda je kasnije, kada je bila prilika da se preuzme restoran Gastro Globus, onda ga je on preuzeo i on ga je uspješno vodio. Bio je dobar. Jako dobra je bila hrana i sve ove protokolne stvari su se odvijale u tom restoranu. U vrijeme još Jugoslavije je pokojni predsjednik Tuđman dolazio na sporedni ulaz kod njega ga kavu popiti i tako dalje. Tako stekao to prijateljstvo. Dakle, bio je u sredini tih zbivanja, to su njegovi bili prijatelji. Predsjednik Tuđman je uvažavao Miroslava Kutlu kao sposobnog poduzetnika, čovjeka koji je u to vrijeme bio mlad, bio je obrazovan i smatralo se da upravo takvi trebaju. Tuđman je u početku pojave Kutle kao privrednika, kao čovjeka od povjerenja, naravno preko Gojka Šuška, a i preko nas drugih, čak i preko mene, prihvatio tu ideju da ta privatizacija krene. I Kutlu je smatrao jednim od tada najuglednijim, najsposobnijim, kak bi rekao, najodlučnijim čovjekom da može ući u tu privatizaciju. E sad, što on nije imao granicu da se zaustavi u onome što on može, on je prešao granicu koju nije mogao kontrolirati. Mjesec dana nakon krvavog Uskrsa donosi se zakon o privatizaciji. Zdravko Mršić postaje prvi šef Agencije za restrukturiranje i razvoj, kasnije preimenovane u Fond za privatizaciju. Prva okolnost koja je odredila da treba brzo postupati je bilo da je postojao savezni zakon o pretvorbi društvenih poduzeća. To je bio totalno koruptivan zakon koji je omogućio da se sredstvima poduzeća stvore privatni vlasnici tih istih poduzeća. Socijalistički sistem bio je neefikasnije od tržišnog, kapitalističkog, kako isto zvati, zbog lošeg upravljanja. Onda je nastala sintagma države loš gospodar, treba sve privatizirati i onda će biti u redu. I s tom iluzijom se ušlo u 90. godinu. Teško je reći model privatizacije. Nije ga bilo. Zakon je pisala skupina ljudi koji sam ja sastavio. Ja sam svaki dan dva puta dolazio k njima. I imali smo konzultanta profesora Barbića koji je dolazio dva puta jedno. Raspravljalo se o tome. Zapravo bile su dvije podjele. Ključna podjela je bila da se ide u vaučarsku privatizaciju ili ne. Međutim, Tuđman to nije htio. On je predložio, i to je bilo usvojeno, da se poduzeća prodaju onome ko donese novce. Po tom zakonu radnici su dobili, uz određeni popust, pravo otkupa društvenih tvrtki u kojima su radili. Zbog rata i malih plaća, mnogi od njih nisu mogli otplaćivati dionice, pa su ih prodavali torbarima, majstorima koji su imali povlašteni pristup bankama. Najveći je problem nastao jednom drugom, mislim, izmjenom ili trećom, kojom je omogućeno da netko sva svoja prava koja je stekao ugovorom sa fondom prenese na drugoga, a da pritom fond niko ništa ne pita. I još jedna gora stvar, da iako dionice nisu otplaćene, da se stječe dividenda za cijeli. To je bila katastrofa. E, onda su torbari krenuli i onda su kupovali za, ne znam, 100 maraka paket dionica, onda su vukli dividendu na cijeli iznos, premda on nije bio plaćen. I tako je čitava stvar krenula potpuno drugim tokom. Međutim, ja u tome više nisam nikad sudjelovao. Stalno su se pokušavali naći
ti zaštitni mehanizmi da od grabeža zaštite. Međutim, maheri su bili, išli su jedan korak ispred zakona, ispred onih zamki kojim je zakon postavljao. To je plan bio takav, nije to greška i to se nije smatralo pljačkom, to je projekt, kao što vi kad Todoriću date 30.000 hektara zemlje, to nije pljačka, to je projekt. Ali upravo to me je zanimljivo, to je projekt onda zapravo samo za krupne igrače. Za odabrane, ne bih rekao, niko od njih nije bio krupni igrač, svi su oni bili, kad smo mi kretali u pretvorbu, bili su sa svojom plaćom i to je jedini kapital koji su imali. Gledajte, kriminala je bilo i bića. Ja mislim da je koncepcija naše privatizacije bila pogrešno postavljena i da zapravo veći dio odgovornosti snosi hrvatsko loše zakonodavstvo, jer zakon o privatizaciji je bio tako koncipiran da i u vrijeme rata, tako da je napravio više štete nego sav kriminal. Dionice kupljene torbarenjem nisu morale biti registrirane pri Fondu za privatizaciju, pa fond često nije znao tko je zapravo vlasnik tvrtke. Oni su mogli obaviti svu tu kupnju svoju, tih dionica, i držati to u sivoj zoni dok ne istakne otplata. A vidite da ste krivi. Zato što ste vi znali za to i znali ste za sivu zonu. Pa to je sam znao. Tako je Miroslav Kutle u tajnosti torbarenjem kupio, primjerice, tisak. Laž je tvrditi da je cijela privatizacija bila zločin i pljačka. Ja ne prepoznajem takav, uopće te kvalifikacije, grabež, otimačina, pljačka, stoljeća, upropaštavanje i da neko namjerno upropaštava tvrtke. To je bogohulno uopće reći. Ovakav model privatizacije. Pustiti slanca, zala, pohlepu. Jer su ljudi rekli, sad ću ja biti vlasnik, jel, pohlepa. Pohlepa će roditi korupciju, jer će neki se bolje snaći, pa će više jamiti nego drugi. A to će onda rezultirati u gubitku radnih mjesta, raslojavanju stanovništva, bogati će biti još bogatiji, siromašni još siromašniji, stvaranju socijalnih napetosti i puno drugih stvari koje nisu dobre. Početkom 90-ih u gostiteljskom poduzeću Gradski podrum, koji ima nekoliko restorana i kafića u strogom centru Zagreba, ide dobro. Mi smo radili sami za sebe, dakle, mi smo plaćali redovno porez i sve ostalo i sa novcem koji je nama ostajao, mi smo sebi kupovali najbolje i najskuplje inventare u Hrvatskoj. Mi smo imali sve kristalne lustere, kristalne, kako se zove, pribor kristalni, imali smo srebrninu, imali smo sve, mogli smo bilo kojeg uzvanika ugostit. Ja sam bila osobni konobar kad je gospodin Tuđman primao kod nas lentu, kad se postavljao pan na trgu, kad je bila prva nova godina Hrvatske države, kad je predsjednik postao dr. Franjo Tuđman, ja sam ga osobno dvorila. Vjerovatno zato što sam ja Hrvatica i što sam bila mlađa. Jel? 92. donosi se odluka o pretvorbi poduzeća, a na čelu komisije koja bi to trebala provesti je Miroslav Kutle. Kasnije na kaznenom sudu tog događaja neće se sjećati. Fiktivnom dokapitalizacijom, fiktivnim računima, Kutle preko svojih jataka mic po mic preuzima Gradski podrum. Dok sam ja odrađivala taj protokol gore, moj rukovodeći kadar je na šlepere iznosila se vani roba. Taj novac je sav vjerovatno odlazio novim vlasnicima za koje smo mi to uvijek sve naknadno saznali, jel? Gradski podrum je tada bio isto praktički u stečaju, kad je Kutle ušao unutra, pa kad je podigao. A to nije baš prošlo? Je.
Gradski program je bila firma koja je odlično poslovala. Kad? Odlično je poslovala. Pitan kad? Kad sam ja bio mlad. Promet je bio strahovito velik. Mi smo imali svaku subotu svadbu po 400-500 ljudi, plus smo imali dvije još prostorije gdje smo imali svadbe od 180 ili koliko stane ljudi. U gradskoj kavani strahovito veliki promet bio. Mi smo prodavali ujutro od 7 do pola 10 po 15 kg kave. Bilježilo se tamo neka 800 grama, 700 grama. Vrlo jednostavno smo znali da se poduzeće od kraja, zato što vidimo koliko imamo prometa, vidimo koliko ima gostiju, ne trebaš biti puno pametan da znaš kakav tu promet se pravi. A kad treba prijaviti, odnosno dati polog računa, nema ni pola toga. Znam samo da smo imali duple knjige. Kako? To ja znam da smo imali. Znate da? Zato ako sam ja danas vodila smjenu u bilo gdje, u Manduševcu ako sam vodila smjenu, onda utržak mi je bio recimo 11.000 kuna, ja sam ga obavezno trebala prekrojiti na 1.8, a ostalo isplatiti šef. I šef u dolje u naš kazino i odmah to na rulet, po 10.000 maraka na rulet. I vrati se sav živčan, 5 minuta, ode na drugi punkt, pokupi pare i tako dalje. Ja? Panika uvukla se među narod, i onda kaže, tako pretvorba mora ići, to je demokracija, nema više, pustite vi vaše komuniste, ovo ono, to je prošlost. I to je bila glavna vodilja, mi smo toga se riješili, sad dolaze prava vremena i tako smo mi to nasjedali. Došla sam u Kadrovsku i inzistirala sam da mi se pokaže ugovor, ja? I zaista su mi pokazali ugovor gdje je bio moj potpis. Ja se nikad tako ne potpisujem, nema veze, nikad taj ugovor nisam ni vidjela, ja sam shvatila da sam prevarena, naravno. Gospodin Milišić i gospodin Piškurić su vršili pritisak na ostale radnike, kao i na mene, da prodamo dionice. Prodane dionice su garant posla. To je bila glavni moto i taj se provlačio kroz cijelu poduzeću. Koliko se ja sjećam, cijela priča oko gradskog podruma je potpuno drugo ishodište. Ona je bila jedan od tih, kako bi rekao, mehanizama obračuna sa takozvanim hercegovačkim lobijem, nešto, pa onda se išlo na put. Kutle, poduzetnik nemirna duha, otvara diskont na Velesajmu, prežionicu kave, osvaja radničke restorane u Astri, Vjesniku, Mirovinskom fondu i Saboru. A devize mu kapaju od Umprofora, za čije vojnike kuha na aerodromu Pleso. Najsočnija priča je ipak ona o pekari. Kako bi maksimalno smanjio cijenu rada, majstor Kutle renta dio srednje prehrambene škole, nadograđuje pekarski pogon i angažira učenike u dvije smjene da peku kruh i peciva za njegove radničke restorane. Poslovni ljudi poput mene moraju biti vrlo maštoviti kako bi u ovo teško vrijeme dobro ulagali i stoga izvukli kakav takav profit. Reći će Kutle u intervjuu za Večernji list. Preko tjedna naporno radi, nedjeljom ide na misu, a onda se igra s djecom. Večeras su proglašeni najuspješnijim menadžerima u Hrvatskoj za godinu 1992. Miroslav Kutle, suvlasnik holdinga Globus. Na odluku je utjecao posunuti rast proizvodnje u poduzeću, rast izvoza, povećanje zaposlenosti ili sačuvanje radnih mjesta. U nedjelju čitav hrvatski narod, svi mi imamo vrlo odgovornu zadaću. Izaći na izbore da bi se njihovom... Kutlin Pajdo, Ivić Pašalić, s 32 godine postaje prvi čovjek izvršnog odbora HDZ-a i sprema se za izbore. Profesionalno opušteno, glavni izborni stožer HDZ-a sazvao je posljednju predizbornu preskonferenciju. Predsjednik izvršnog odbora stranke Ivić Pašalić zahvalio je svima koji sudjeluju i daju potporu stranci na izborima, u koje prema riječima Pašalića HDZ ulazi odlučno i ozbiljno. 92. su naime izbori u kojima Franjo Tuđman i HDZ definitivno armirano betoniraju vlast, predsjednički, lokalni i parlamentarni, dakle cementirali su vlast. I tad Tuđman otvoreno najavljuje, to je ključna rečenica zapravo 90-ih, kad Tuđman izgovara kako će oni morati poštovati volju naroda, postoje jasno izrečeno, deklarirano i certificirano izborima, i kako će uspostaviti novu Hrvatsku na novim temeljima u kojoj će se poštovati volja naroda, novi pravni sustav i novi ekonomski sustav sa naglaskom na privatno poduzetništvo.
Split je u posebnom fokusu. A na svijetu ima 12 milijuna Hrvata, ima čak i više. Split je jedna politički neuralgična točka. Onaj ko drži Split, to je vlada Hrvatska. Ko drži Split, Imotski, drži Bosnu, drži Hercegovinu, kompletno to zaleđe, jer Split je centar tog bazena. I zato nam je Split bio jako važan. Nakon još jedne izborne pobjede HDZ-a, Osokoljani Kutle kreće u pohod na Split. 93. je slobodna, posljednji zaista nezavisni dnevni list u Hrvatskoj i kost u grlu Tuđmanovom režimu. Do tada on je već više manje porješavao sve svoje probleme sa medijima. Večernji vjesnik, Glas Slavonije, znamo kako je pao, bukvalno kalašnjikovima su upali u redakciju ko Miloševićevi u Rilindji godinu dvije ranije. E, a onda se tu naravno pojavljuju ovi ljudi iz Feral Tribuna, koji su bili u svemu zlonamjerni, oni su radili sve što su mogli protiv Hrvatske. Ja sam ih zvao orjunašima, sad isto mislim da su oni orjunaši. U isto vrijeme kad mi objavljujemo Hitlera, Staljina i Tuđmana i kad se zajebamo po Feralu i kad objavljamo ratne reportaže, u isto vrijeme Slovan Dalmacija objavljuje, na primjer, feljtone Ivana Aralice o podjeli Bosne. Tuđman ima običaj da bi uvjetro konzumirao literaturu. I onda bi mu ja često puta rekao, zašto to uzimate, zašto se trujete svako jutro? Međutim, on ima neke te obredne, kako bi rekao, običaje što se tiče informacije. Tuđman je naravno popizio je po zapovjednoj odgovornosti Vladimir Šeks, tadašnji javni tužitelj. I oni su tužili Feral, odnosno Slobodnu Dalmaciju, mi smo tad bili podlistak Slobodne Dalmacije. Počela ofanziva na Feral i na Slobodnu Dalmaciju. Nije on bio nikad takav da bi pomislio da bi tom Feralu stao nekom administrativnom mjerom na put. Neka rekažu da je ikada bilo koja administrativna mjera poduzeta protiv bilo kojega od njih. Cjelokupni sustav, pa ako hoćete i pravosudni, bio u funkciji zaštite lika i djela aktualnog predsjednika, odnosno predsjednika Republike, doktora Franje Tuđmana, onda je Feral trebalo progoniti zbog kaznenih djela, uvrede predsjednika ili klevete predsjednika Republike. Moj uvjet bio da ni u kojem slučaju ne želim progoniti hrvatske novinare. Moram priznati da sam u tom svom stavu imao vrlo malu podršku, ali jednu značajnu podršku tadašnjeg premijera Nikice Valentića, dok su svi ostali od samog predsjednika, njegova savjetnika za unutarnju politiku, doktora Ivića Pašalića i drugih, bili za apsolutni prog. Mi suočeni sa očitom rješenošću Franje Tuđmana i Krpina i ostalih bojovnika da preuzmu Slobodnu, odlučujemo se na štrajk. Mi smo, kad je Kutle upao unutra, još nije ni preuzeo vlast, mi smo bili štrajk, 7 dana nije list izlazio. I kad smo saznali da su ljudi naoružani u Slobodnoj Dalmaciji, morali smo prekinuti štrajk. Tako da je zaista Slobodna Dalmacija izgledala kao, nemam pojma, kao neka redakcija u nekoj južnoameričkoj paravojnoj diktaturi, znaš, iz 70. godina. Prilično mračna atmosfera je bila. Bili smo u strahu, bili smo zato prekinuli da ne bi neko sradao. Nama su samo rekli da to dalje naprosto neće ići. Tad su nam neki od organizatora štrajka, neki od ljudi iz sindikata, iz uprave, rekli da im je direktno priječeno i da se boje naprosto za djecu i za živote. I odlučili su naprosto prekinuti štrajk. Na izvanrednoj skupštini Splitske Slobodne Dalmacije novina dioničkog društva za predsjednika skupštine dioničara izabran je Miroslav Kutle, predstavnik većinskog vlasnika Globus Holdinga iz Zagreba, koji je od ukupno 101.632 dionice kupio njih 51.470. Kutle dolazi kao, ja sam potpuno siguran, kao čovjek koji je
naravno od svoje kafane u Zagrebu pa izgradio jednu jaku mrežu utjecaja u HDZ-u i poslužio zapravo kao neka vrst guvernera za Dalmaciju. On će napraviti veliki biznis, a za uzvrat će Tuđmanu disciplinirati Dalmaciju i slobodnu Dalmaciju i pripremiti teren za konačni obračun sa tom mrskom Dalmacijom i pretvaranje u južnu Hrvatsku koja je bila Tuđmanova fiks ideja. Nikica Valantić kao predsjednik vlade, te Ivić Pašalić kao savjetnik predsjednika Tuđmana kumovali su Kutinoj kupnji slobodne Dalmacije. Ali pojavio se problem. Postoji kupac koji je jako zainteresiran za slobodnu, a taj ima i novac. I kuca prvo na vrata iza kojih se sve dogovara. Ja sam prije nego što smo se odlučili za definitivni kupit, otišao kod predsjednika Tuđmana i sa njime raščistio kakve su mogućnosti. On je bio oduševljen, sa željom i obećao da sve to provede se u našem dogovoru. Nama nije bilo interesu imati manjinski paket, nego smo stupili u kontakt sa Franom Mitrovićem, koji je bio tada predsjednik uprave Splitske banke. Dogovor je bio da će Splitska banka nam prodati tih 37% po cijeni koju postignemo na burzi tad. Nekoliko dana prije zaključenja tog posla sa Splitskom bankom pozvao me Frane Mitrović i rekao da na njega vrši Ivić Pašalić i cijela njegova infrastruktura, pritisak da se to proda Miroslavu Kutli, odnosno tada tvrtke Globus koji je bio vlasnik Kutli. Frane Mitrović je to napravio, on je zato dobija mjesto ambasadora u Italiji. I otišao sam predsjednički ured, razgovarao sa Jurom Radićem da pita predsjednika da li dogovor koji je sa mnom postignut bude izveden legalno. Jure Radić mi je savjetovao da idem kod Pašalića. Sam shvatio, nema nikakve potrebe, kako je to sad da ja idem nekom politkomesaru da se razgovara o nečemu ili bilo kakve ustupke u vezi vođenja i života medija, nisam htio. Kad je pak rečao gospodinu Miroslavu Kutli, ja se uvjeravam da mi smo se poznavali, ali nikad ni u kakvim poslovnim nekim drugim odnosima nismo bili. Što se tiče slobodne Dalmacije, njezine pretvorbe, privatizacije, sve je završeno. Što biste vi u ovome trenutku kao predstavnik većinskog vlasnika i kao predsjednik dioničarskog društva Slobodna Dalmacija mogli reći? Pa prvo, ja vjerujem u taj projekt. Slobodna Dalmacija više nikada ne bi trebala biti antihrvatska. Ja sam jednom prilikom sreo Kutlu i on mene zagrli i kaže nemoj ti meni zamjeriti, to je doktor htio da ja uzmem slobodnu, a mene niti ne zanima slobodno i tako da. Tako se nažalost i ponašao, srozavao slobodnu na takve niske grane i to. Na Ivića Pašalića. S druge strane, zanimljivo, 25 godina kasnije u impresumu Slobodne Dalmacije su isti ljudi koji su bili 93. u prvom broju Kutline Slobodne Dalmacije. Danas tiraš, kako kažu kolege koji rade tamo, oko 20.000. I to je pretpostavka zato što se... To je pretpostavka, šta više u njemu nema šta da pročita. Da nije osvrtica, ne bi bilo ni to. Sve isto, samo Kutle više nema. Od kupovine Slobodne Dalmacije kreće Kutlin shopping po Splitu i okolici. Kupit će trgovačka poduzeća Jadran Tekstil, Dalmu, Kotex, Croatia Trade, tvrtke Drvodjelac i Prerada, Mljekaru Milos, TV Marjan, Kaštelansku Rivijeru. Sve do jedne su opljačkane ili upropaštene. 94. Milivoj Špika kao vlasnik tvrtke Šibo Promet uzeo je u najam od Jadran Tekstila nekoliko robnih kuća sa svim radnicima. 1994. godine bismo mi bili prva
tvrtka u Hrvatskoj koja je gradila veliki distributivni centar u Kaštelima, no međutim, nakon što je ova ekipa oko Kutle krenula na gaženje i uništavanje živog prometa, praktično preuzimanje, jer ja to nisam htio dati, pa su me prvo zvali u ondašnju Slobodnu Dalmaciju, pa su mi zaprijetili, rekli su, bit ćeš na prvoj stranici proglašen lopovom ako te nećeš pristati, no međutim, nisam iste plaćao i kao da ga volja do bojnicu vrata u 90, rekao sam neću. No međutim, onda je jednog dana, petak je to bio, sjećam se, navečer došao jedan gospodin i rekao je, ako u ponedjeljak dođeš ponovo u robnu kuću, ubit ćemo ti najmlađe člana obitelji, dakle moje djete. Ja samo tražio gdje trebam potpisati da idem. Vidio sam da je vrag odnio šalju, da više nema što. Oni su u ponedjeljak ušli u dvije robne kuće, pokupili su kompletno svu robu, nikada ništa nisu platili, a firma je ušla, naravno, kad vi idete od jednog ogromnog prihoda, kad dođete do na razinu pada prometa, a onda usput i sve dobavljače su nagovorili da mi obustavu robu. Ja sam se pokušao boriti nakon toga još jedno 5-6 mjeseci, međutim nisam uspio i zaustavio sam to. Inače, to vam je čovjek od riječi, vrlo iskren čovjek i vrlo pošten čovjek. Ne znam da su ona zatakali ove stvari, ja ne mogu zamisliti da on imao nekakvi pronevjere i tako da njemu to nije bila potreba. Mislite? Ma mislim ti što. Čak i uz pravomoćne presude mislite da nije kriv? Ma reći ću vam ovako, znam ga, Miroslav Kutle, ja sam kumovi. Aha. Znam ga sam vrlo dobro. Aha. Ono je bilo pogrešaka u nekom poslovanju. Međutim, bilo je to od nekih ljudi, ali on ima bio nadređen i on sve to prihvatio nas. Bez obzira što on to nije ni potpisivao, ni i napravio, da tako kažem, ali je kao odgovorna osoba, glavni čovjek, on nije htio recimo vas optužiti za to, iako ste vi možda tako nešto potpisali, tako da je bespravno, on je to sve prihvatio nas. I zato je on velik čovjek, vjerujte mi. Uprava koja je došla u tisak nakon Kutle, mjesecima je raspetljavala kako su banke, Kutlinoj Globus grupi i satelitima, dodvornički davale rizične kredite, a onda se naplaćivale iz tiska. U razdoblju od 95. do 99. Tisak je imao 35 milijuna maraka vlastitih kredita i 105 milijuna tuđih obveza. Tuđe obveze, pogotovo one preuzete od Slobodne Dalmacije, slomile su Tisak i dovele ga do bankrota. Trgovački lanac Diona bio je 97. na 12. mjestu rang liste najuspješnijih poduzeća u Hrvatskoj. Poslovali su s dobiti, a samo godinu dana kasnije na Dionom je otvoren predstečajni postupak zbog duga od najmanje 1,3 milijarde kuna. Zna se ko je napravio taj dug i di je to. Jer ako se to ne zna, zašto mi onda imamo legalne institucije državne vlasti? Ja imam 30 godina radnog staža. I sad nakon 30 godina, ako mene izbaciju na ulicu, a savjesno sam radio svoj posao, pa ko će mene danas primiti na posao? A za mirovinu sam premlad. A familija mora živjeti. To je organizirano. To je organizirano, pa ja bih se usudio reći iz visokih visina je to organizirano. Jer da se stvorilo 1.300.000 maraka duga, a da niko to nije prije vidio i da sad mi tu na ulici moramo tražiti kruha i posla. Da je samo Kutle ostao na Tisku, recimo, ili da je ostao samo na Dioni, to je ogromno, to čovjeku ne treba više. Miro je jako je pametan momak i radišan i sve to i vizionar nekakav za unaprijed si sve to on vidi, ali on je vrlo naivan. On se je smijao glupostima koje su mu ovi koje kakvi pravi majstori u tim poslovima pričali, on se tome smijao i radovao ko malo dijete. A meni je to bilo, nije mi se sviđalo. Ne samo ja, nego i drugi ljudi iz vodstva HDZ-a su Miri Kutli pokušavali dati do znanja ono, da njegov način rada ima negativne refleksije i posljedice na rad HDZ-a. Kutle je svojim postupkom prouzročio političku štetu ugledu HDZ-a kao i međunarodnom ugledu i položaju Hrvatske, te se zbog tog isključuje iz stranke, zaključeno je na sjednici. Znači sve što ne valja je grije HDZ-a. Kutle je Kutle, on je individualno, znači Miroslav Kutle, on može biti član bilo koje stranke, a to nema veze sa njegovim poslovanjem i njegovim djelovanjem.
utemeljitelja Kutlu izbacio iz HDZ-a i kreće pravosudni lob na izopćenog tajkuna. Do gospodarskog kriminala pokreću se postupci od Dubrovnika preko Splita i Poreća pa sve do Zagreba. Agencija za sanaciju banaka iznijeće sljedeće brojke. Kutle ima udjela u 174 tvrtke, od toga je 26 aktivnih. Krajem 99. umire predsjednik Franjo Tuđman. Što piše na Tuđmanovom grobu, sve za Hrvatsku, Hrvatsku ni za što. To je njegov život. Tako da, moglo bi se kazati, on se zbog toga rodio, povijest je njemu to dala zadaću. Kad govorimo povijest, onda mislimo na onu duhovnu energiju što je u čovjeku, što je nad svijetom, što je u dodiru sa vječnošću. Ja samo kad mi se njegov lik pokaže, onda mi se isto vremenu pokažu i suze. Daj Bože da hrvatski narod u svakom periodu svog života ima takvih ljudi. Vjerujte mi, ako iko pati za predsjednikom i za ministrom, to sam ja. Moram priznati, ne vjerujem ni da obitelj njihove pate toliko, meni nedostaju. Meni fali jedna osoba takva koja me vodila. Kutlina poslovna nesposobnost, rođačka ekonomija, Pašalićeve spletke, Tuđmanovština te u konačnici Tuđmanova smrt dovele su do dolaska na vlast šesteročlane koalicije predvođene Ivicom Račanom i Draženom Budišom. Krenulo se ono punim jedrima, onda je vjetar stao. A vjetar stane zato jer se počnu raditi kompromisi, jer dolaze drugi problemi, jer je ekonomija u pitanju, nećemo sad izazivati potrese u društvu. Dakle, jednim kompromiserstvom se i nesposobnošću. Jer da bi se napravila revizija jedne pretvorbe, vi morate imati stručne ljude. Jel? Dakle, vi morate imati financijske forenzičare koje nemamo dan danas. Dakle, nemamo. Mi ih sad tek stvaramo, recimo, neki surogat, tome je porezna ova, porezni uskok ili kako se zove. Ovo što nema, recimo, imaju Amerikanci, mi to nemamo. Dakle, mi nemamo educirane financijske istražitelje. Mi imamo knjigovođe. Koji mogu zbrajati neku štetu koju će neko drugi utvrditi, u stvari, i otkriti. A na planu otkrivanja to je još vrlo slabo. Kutla je zbog tiska uhićen u veljači 2000. U istražnom zatvoru proba je ukupno 15 mjeseci. Kutla u zatvoru dobiva nevjerojatan broj ilegalnih posjeta, o čemu upravitelj zatvora alarmira nadležnu predsjednicu sudskog vijeća Kseniju Gržin. Nadležna sutkinja nije izdala te dozvole za posjete i pismeno zabranjuje upravitelju zatvora daljnje posjete Kutli bez njenog odobrenja. Predsjednik suda, koji je 2000. kao odgovorna osoba znao za nelegalne posjete Kutli, u karijeri je samo napredovao. Kasnije je odbio rekonstrukciju ortačkog ugovora iz Dubrovačke banke, koji je zatražio Neven Barać. A danas je predsjednik Vrhovnog suda. Prisežem svojom čašću. Prisežem svojom čašću. Da ću poštivati Ustav i zakone Republike Hrvatske. Poštivati Ustav i zakone Republike Hrvatske. Te da ću svoju dužnost obavljati savjesno i nepristrano. Te da ću svoju dužnost obavljati savjesno i nepristrano. Kreće suđenje za tisak. Nema razloga da budem kriv, rekao je Kutle sutkinji. Nisam počinio ni jedno kazneno djelo, niti ima jedan razlog zbog čega bi bio kriv. Iz nekih nama nepoznatih razloga državno odvjetništvo je kriminaliziralo dugovanje. Mislim da su posrijedi kaznena djela. Činjenica je da novca nema, da je tisak oštećen znatno više nego što je obuhvaćeno ovom optužnicom. Proces o gospodinu Kutli pokazat će tko su stvari stvarni akteri i krivci za slom hrvatskog gospodarstva i pitanje je hoće li nova vlast uopće imati usuda krenuti prema stvarnim krivcima. Ne? Njegova glasnogovornica, Branka Jagar, maznut će ugovore o zločinom medijskom ortakluku iz 97. kojim se pod kontrolu htio staviti cijeli medijski prostor Hrvatske.
te ugovore između Kutle, Grubišića i Pavića, te nepoznatog četvrtog ortaka, doturila je Ivi Pukaniću koji će ih objaviti u prvom broju dnevnog lista Republika. Prka zvana afera Grupo kreće. Taj prvi nacrt, ja sam radio takih više otačkih ugovora, mislim već ih se i ne sjećam koliko, a jedan od tih koji sam radio je bio i Ivić Pašalić. Međutim, kasnije su drugi preuzeli to i ja... Ako vas mogu pitati, ako se sjećate, kako ste vi došli do zaključka da je jedan od ortaka Ivić Pašalić? Pa ne, napišete, u tom ugovoru piše. Protiv mene nije bio pokrenut niti jedan postupak, ni prekršajni, ni kazneni, a kamo da bi za nešto bio optužen ili osuđen. Taj nacrt sam ja napravio, u tom nacrtu je bio Ivić Pašalić i ja sam predao. Znači, rekao, evo, ja bi takav napravio ortački ugovor i ja sam ga predao, taj ortački ugovor. Ta histerična kampanja je imala i tekako svoje rezultate, vrlo negativne po mene, jer je to u bitnome meni zagorčilo život, vrlo je loše utjecalo na moj rejting u javnosti. Ta cijela histerija je bila osobito ciljana za ono vrijeme kada sam ja imao ozbiljne šanse biti izabran za predsjednika HDZ-a. Šta je dalje bilo s time? Oni su ga uzeli, napravili su ortački ugovor, kog su mijenjali unutra, to je ne znaj se, to se onda završna faza radi kod bilježnika. Iako su još u istražnom spisu imali skicu ugovora s imenom Ivića Pašalića, majstori u policiji i državnom odvjetništvu nisu ga pozvali niti na informativni razgovor. Ali nikada se nije uspjelo, kako bi rekao, napisati jedan član zakona po kojem bi me neko mogao oko toga goniti, jer se doista ništa nije niti dogodilo, niti se ništa stvarno zbivalo i tako dalje. To je bila jedna optužba koja naprosto je bila, eto, izmišljena. 2002. Kutla je zatražio austrijsko državljanstvo. U džepu je imao preporuku biskupa iz Eisenštata te ordene koje mu je dao predsjednik Tuđman. Orden Ante Starčevića za doprinos u održanju i razvitku Hrvatske države i orden Mladena Lorkovića za osobite zasluge za gospodarstvo. I naravno, potvrdu o nekažnjavanju. Svi argumenti su na moje strane. Drugi tjedan. Jeste očekivali ovaj ishod? A jednom jesu. Ja ne očekujem da će se Miroslav Kutle vratiti nazad. Ali na kraju krajeva državno odvjetništvo ima pravo žalbe i što će reći viši sud, vidit ćemo. Da li je njega zatraženo nekakva jamstva da možda neće pobjeći ne, zemlje ili ne, tako nešto? Ne, neće Miroslav Kutle nikamo bježati, nitko to od njega nije tražio, on će dostojanstveno i korektno pristupati na svaki sudski poziv. Konačno će zbrisati u BiH 2010. na dan donošenja presude za gradski podrum. Ovaj sud je utvrdio da je pretvorba gradskog podruma bila nezakonita, jer tvrtka UTP Globus, tadašnja u vlasništvu prvo okrivljenog Miroslava Kutle, u tu pretvorbu ušla je služeći se fiktivnom dokumentacijom. Iako je upropastio milijarde kuna vrijedne tvrtke u 11 kaznenih procesa, Kutle je osuđen jedino za štetu u gradskom podrumu od 1 000 000 kuna. Nije mu oduzeto niti imanje u Zagrebu, gdje sada živi njegova prijateljica. Kutle nije bio sam u gradskom podrumu. Svi koji su mogli, mažnjavali su gotovinu iz blagajne i zato su godišnje bilance izgledale mršavo. Ispravni strojevi nosili su se na servis, a od osiguranja su se skupljale premije. Kava u pakiranju od 1 kile, koja je dolazila iz Kutline pržionice s velesajma, u pravilu nije imala više od 900 grama. Lažni lom boca znao je pojedinačno biti u vrijednosti do 20.000 kuna. Potom bi se te boce nosile u restoran Globus na velesajmu. Ekipa koja je sudjelovala u radu komisije za otpis robe, kupovala je povoljno od Globus grupe automobile. Danas naši dečki iz gradskog podruma imaju restoran u samom centru Zagreba. Pravosuđe BiH Kutlu odbija izručiti Hrvatskoj jer kaže radnje za koje je pravomoćno osuđen presudom suda u Hrvatskoj nisu kaznena djela zloupotrebe ovlasti u privredi kaznenog zakona Socijalističke republike BiH koji je važio u BiH u vrijeme poduzimanja tih radnji. Kutle danas živi na potezu Široki Brijeg, Sarajevo Gradiška.
Znaju ga svi konobari po boljim restoranima. Nosi smartwatch koji mu broji korake i šalje poruke da mu je stigao mail. Vozi Mercedes zagrebačkih registarskih oznaka. Poslovno ne miruje. Privatno šarmantan i duhovit, intervju je ipak odbio. Danas je... Evo, snimali ste.